Evo, dobar dan svima. Ovo je jedan od serijala okruglih stolova najvažnijih tema koje tište naše društvo, a to je zdravstvo. I organizirali smo okrugli stol pod naslovom Kako poboljšati zdravstvenu skrb u Republici Hrvatskoj, pri čemu smo zapravo pozvali sve najvažnije aktere u zdravstvenom sustavu Republike Hrvatske i gdje ćemo govoriti o najvažnijim aspektima i problemima. Prije svega to će biti financijska konsolidacija, jer smatramo da bez financijske reforme nema niti reforme zdravstvenog sustava, s obzirom da iz godine u godinu troškovi naše zdravstvene skrbi rastu, međutim nemamo dojam da se to odražava na terenu. Govorit ćemo također i o činjenici da je nesrazmjer zapravo zdravstvene zaštite u velikim gradovima i u manjim sredinama. Govorit ćemo i o ishodima liječenja koji nisu dobri, što je i pokazalo zapravo izvještaj državne revizije koji je potvrdio da postoje brojni problemi koji se u hrvatskom zdravstvu kao takvom ne rješavaju. Govorit ćemo i o nestačici zapravo naših doktora, ali ono možda najvažnija stvar koju ćemo se dotaknuti, to je potencijalna demonopolizacija zdravstvenog osiguranja, obveznog zdravstvenog osiguranja, i vidjeti koje su to mogućnosti na temelju zemalja u Europskoj uniji i čak i svjetskih nekih primjera koje bismo eventualno mogli primijeniti kako bismo za što manje troškova dobili što bolje zdravstvo. Čisto primjera radi, na recimo neto plaću u Hrvatskoj od 1000 eura, naša osoba, osiguranik, izdvaja obvezno negdje oko 280 eura mjesečno, što je nekakvih 2880 eura koliko poslodavac plaća za svog zaposlenika. Pod broj 1, nismo sigurni da zaposlenici uopće imaju dojam da zdravstveni sustav u Republici Hrvatskoj košta i da on kao takav nije besplatan, a s druge strane, pitanje je i tog troška, s obzirom da jedna Nizozemska ima univerzalnu pokrivenost zdravstva, a opet na mjesečnoj razini se plaća 150 eura, što je gotovo duplo niži trošak, a puno je bolja usluga. To će biti neke od tema koje ćemo pokriti, a za ove neke još stručnije stvari, tu je i dr. Bekavac, on je u odboru za zdravstvo kluba Mosta, koji je itekako doprinio da stvarno jaka ekipa dođe na ovaj stol kako bismo sa jakim argumentima na stručnoj razini, nadstranačkoj razini raspravili sve ove probleme sa onim glavnim ciljem, a to je pospješenje zdravstvenog sustava u Republici Hrvatskoj. Evo, dobar dan svima, hvala gospodinu Troskotu na prilici i pozivu. Ja sam Ivan Bekavac, u svojstvu voditelja Savjeta za zdravstvo Mosta. Mogu ponoviti, želim ponoviti kako se Most zalaže za univerzalno dostupnu zdravstvenu zaštitu, ali za povećanje kvalitete i učinkovitosti zdravstvene zaštite, i to kroz porast transparentnosti, racionalnosti, konkurentnosti i pravo, mogućnost izbora. Dakle, to je ta sloboda koju mi želimo promicati i u okviru zdravstvene zaštite. Želja nam je naglasiti kako je važno otvoriti stručnu raspravu oko financiranja, oko modela plaćanja zdravstvene zaštite, jesu li ovi postojeći modeli plaćanja optimalni ili možemo učiniti više kako bi u konačnici doživjeli i kvalitetnije i učinkovitije zdravstvo. Nažalost, do sad ne vidimo političku volju koja bi pridonijela bilo čemu od ovoga što smo rekli, ne samo izvješće državne revizije koje je spomenuo gospodin Troskot, nego i odluka Ustavnog suda kojom je prepoznat, nažalost, niz propusta u radu Ministarstva zdravstva, jer nisu doneseni neophodni pravilnici kao provedbeni akti kako bi se u konačnici realizirali postojeći propisi iz okvira strategija, strateških planova, a sve s ciljem da se provede ovo što smo prethodno kazali. Dakle, povećana dostupnost, povećana kvaliteta i povećana učinkovitost zdravstvene zaštite. Upustili smo se u ovo sve u nadi kako će se doista otvoriti stručna rasprava među financijskim stručnjacima, a manje liječnicima, evo tako ću reći, jer mislimo da se stručna financijska javnost nije dovoljno uključila u optimizaciju
modela plaćanja i financiranja zdravstva i nadam se da će konačno, zahvaljujući i ovom okruglom stolu, doći i taj dan. Do tada preostaje i nama zdravstvenim djelatnicima i našim pacijentima čekati i nadati se da će konačno zaživjeti neka dostupnija, kvalitetnija i učinkovitija zdravstvena zaštita, jer ljudi su ono najvrijednije u zdravstvu, a vjerujem da mi dajemo maksimum od sebe, na redu je politika.